gledate vijesti iz grada Senja. Drage SDP-ovke i SDP-ovci, drage sve ličanke i ličani, dragi Tomo, Tomo budući župan ove županije, da ja to dočekam. Čestitam na izboru, vjerujem naravno da ćete i odraditi ovu konvenciju demokratski kako je to uvijek i bilo. A slušajući moje kolege, gledao sam čime ću početi svoje izlaganje, pa sam se pokušao sjetiti što je ove godine bilo dobro. Ja se sjećam dvije stvari. 1. srpnja ulazak u Europsku uniju i jučerašnje izvlačenje otvaranja svjetskog prvenstva sa Brazilom. Hoću reći, to je dobro, dobro da se dobro osjećamo. Ali to nije ono od čega naš narod i građani Hrvatske mogu živjeti. Osobno sam za više lijevo, manje liberalno. To dobro znate. Više rezanja, kresanja, teško to može ići. Ima dno do kojeg se dalje ne može. Luka je lijepo objasnio. Mirovine mora financirati mirovinski fond, zdravstveno osiguranje zdravstveni fond. Međutim, jedni i drugi to ne mogu isfinancirati na ovoj razini potrošnje, nego se mora financirati dodatno iz proračuna. Proračun zato novaca nema jer se on sam ne puni iz izvornih prihoda jer nije dovoljan gospodarski naš rast i proizvod i samim time imamo deficit sve veći i veći. Kompenziramo ga zaduženjem. Zaduženje u potrošnju, to je samoubojstvo. Zaduženje koje je Račan radio, da. Račan je zaduživo i napravio ovu cestu gore, je li tako? Istina, nismo dovršili. Fali ovaj krak da možemo doći preko žute loge, ali bit će i to. Barem ja neću posustati. Treba to sve skupa napraviti, treba povezati. Ovo je sve jedan prostor. Ovaj prostor od Zadra do slovenske granice, gore do Bosilja, ovamo do Paga i Lošinja. Sve je to zapravo, vidjeli ste vaše kolegice i kolege, svi smo mi više manje ispremješani od do ovdje istog zapad, Velebit, Učka, Gorski Kotar. Sve je to zapravo gore do Banije, to je zapravo jedan regionalni prostor i jednog dana će to vjerojatno tako i biti. Neke naznake oko organizacije Hrvatske idu, možda ne na čudan način, ali očito barem naznačuju nešto, da ovako razvrnjena Hrvatska sa ovakvim teritorijalnim ustrojima, s takim lošim ovlastima tog ustroja, ili invalidnim, bolje rečeno kad govorimo o tome, županijskim ustrojima, to nije to. Samouprave još donekle funkcioniraju, rekao bi gradovi i općine, sa nejakim realnim ovlastima, ali ono što se tiče prostora, regionalnih resursa, razvojnih resursa, to je sve centralističko upravljanje Republike Hrvatske koje ne može biti efikasno. I to nikad nije bilo efikasno i neće biti efikasno. Prema tome, to je ono za što ja zalažem cijelo vrijeme i neki moji kolege i vjerujem da ćemo na tom tragu uspjeti. To je također jedan dio Kukuriku plana i koalicije, eto, koja je rođena tu opet kod nas u Primorsko-goranskoj županiji, gdje je začeta, da tako kažem, i ideja i koalicija. I taj naš Kukuriku nas drži od 1993. godine. Kad govorim nas, govorim ovaj moj primjer, naš primjer tamo iz naše županije, gdje smo prvi puta i krenuli i ostali i izvezli koalicijski sustav u Republiku Hrvatsku i temeljem toga smo i dobili povjerenje građana. Prvi put tada slična koalicija je bila s kolegom predsjednikom Račanom kao i sada s kolegom predsjednikom Milanovićem. Prema tome dokazali smo zajedništvo. Zajedništvo je važno upravo u SDP-u. Ne može SDP tražiti povjerenje građana ako SDP nije jak i stabilan. Mora biti jedna stranka, mora biti jedan program. Naravno, ideje i putevi su različiti, ali kad se dogovorimo, onda iza toga moramo stajati. Samo jaka stranka može okupiti druge stranke. Hrvatsku narodnu stranku i ove naše koalicijske partnere. Jedino tako možemo zaustaviti desnicu. Jer hoćete, nećete, desnica u Hrvatskoj uvijek, jel, ima je. Pogotovo vi u Ličko-senjskoj županiji to znate. Međutim, isto tako potencijala ima. Vidi se da potencijala ima na raznim izborima. Kad glasamo za Europski parlament, kad glasamo na predsjedničkim izborima, kad glasamo, ne znam, na parlamentarnim, vidi se da potencijala ima. Prema tome, za sukat rukave raditi, prepoznat će vas ljudi u vašim sredinama. Naravno da je malo teško sada kad nismo previše prisutni ovdje u vašoj županiji, ali je teško i zbog toga što obnašamo središnju državnu vlast koja provodi, eto, relativno nepopularne poteze jer uvijek naslijedimo situaciju lošu kad mi dođemo da preuzmemo štafetu. Zato kažem, treba se okrenuti rastu društvenog proizvoda, treba više stvarati, znači treba ići na rast. Mi jednostavno nećemo moći, više nemamo što na donjem dijelu, rekao bih, potrošnom. Međutim, porezi da, ali ne porezi građanima.
Porezi ekstra profita, porezi telekomunikacijama, porezi bankama. Pa mislim, odakle ovi profiti, milijarde kuna banaka? Pa nisam ja za to da sad, ajmo reći, nacionaliziramo banke, ali možda i to. Ko Hugo Čavez, što bi rekli. Međutim, radi se o tome da nije normalno da toliki profiti idu kome? Idu vlasima tih banaka, koji su svi van Hrvatske. A tko, odakle profiti tu? Pa od vas svih, iz vaših džepova, iz ovoga gospodarstva kojega još imamo. Takav sustav je neodrživ na duge staze. Ne možemo mi biti dobrodošlicu svima i da nas svi popljačkaju, jel? Mislim, nas su ovdje kupili ko tržište, kako vidimo. Prema tome, ako se mi ne snađemo u ovoj novoj Europi, gdje je slobodno tržište, gdje je liberalno tržište, jel, slobodna trgovina, znači moramo biti konkurentni, ali moramo voditi poteze tako da ovdje dolaze investitori, bez investitora nećemo naprijed. Bez novih investicija, nove gradnje, novih ulaganja, samim time novih radnih mjesta, novih poreza, novih doprinosa itd. Prema tome, to je ono zašto se mi moramo zalagati, ali prije svega, kažem, čekaju sad na sad, poprilično, rekao je Saša, jedno troje, četvero izbora u ovom izbornom ciklusu. I ovaj naš izborni ciklus je pri kraju, završava, hvala ti Bože, sa Primorsko-goranskom županijom i iduće nedjelje konvencijom, tako da ste pozvani. Iza toga je glavni odbor 21. da rezimiramo i podvučemo crtu. I da s izbornim ciklusom, koji je često bio i cirkus, završimo. Jer se događalo i događa se, ja bih vas tu molio, mi imamo najdemokratskiji sustav koji je jako lijep u najlasku. Ali ako je puno kandidata, pa ako se još ne ljube previše, onda iza tog sustava ostanu dosta podjela. Jel, onaj koji je dobio, a onaj koji je izgubio, je izgubio. I onda bi trebali biti dalje braća i sestre, ljubice, ali to baš tako u praksi nije. Prema tome apeliram na to da shvatimo da je nešto više od toga, da smo svi članovi SDP-a i da imamo zajedničku politiku i da moramo voditi stranku zajedno. Razmišljajima se možemo i razilaziti, ali moramo razgovarati i čuti. Moramo se čuti. Želim svima vama uspješan rad, uspješnu konvenciju, da izaberete, naravno, po vašem mišljenju, najbolje koji će vas voditi u ovom narednom mandatu i na nas sve, evo, i ne samo koje koji smo tu i druge kolegice i kolege uvijek možete računati. Čestitam.